Jovan Radulović alias Jođir, najpoznatiji je podgorički influencer. Javnosti se prvi put predstavio kao karatista. Imao je 20 godina kada je pod zastavom Jugoslavi učestvovao na brojnim regionalnim takmičenjima u karateu, kasnije i kao reprezentativac Crne Gore. Rođen je u Podgorici, na Zabijelu. Radulović je, nakon što je prestao da se profesionalno bavi borilačkim vještinama, postao personalni trener. Za sebe kaže da je duhovit, a da tako misle svi koji se druže s njim da svoju duhovitost podijeli sa pratiocima na Instagramu, odlučuje se tokom 2020. za vrijeme pandemije koronavirusa. Korisnicima društvenih mreža dopao se radulovićim način komunikacije, pa je broj pratilaca počeo da raste. U skečeve na Instagramu Radulović uključuje i suprugu. Ističu da popularnost na internetu koriste kako bi promovisali humanitarne akcije. Na TikToku ga prati više od 80.000, a ubjedljivo najpopularniji je na Instagramu gdje njegove postove lajkuje 245.000 ljudi. Ideju da se Radulović kandiduje za predsjednika podržalo je preko 8.000 ljudi koji su potpisima pokazali da nemaju ništa protiv da influencer sa Zabijela bude šef države, a i ističe da je Crnoj Gori potrebna neka vrsta osvježenja.